Poštovani ljubitelji i slušatelji Božje riječi, od srca vas pozdravljam na početku novog pokušaja da još dublje proniknemo veličinu i snagu starozavjetnih tekstova. Pod naslovom Što obadija ima s Ezavom, želim vas danas pozvati da zavirimo u knjigu proroka obadije unutar zbirke dvanaestorice malih proroka, Ovaj prorok ističe se ponajprije time što njegova knjiga ima svega 21 redak, dakle jedno jedino poglavlje, i kad pogledamo u taj posljednji redak, s pravom ćemo Obadiju nazvati prorokom kraljevstva Božjega, jer na završetku govori upravo o tome da je uspostavljeno kraljevstvo Božje. Njegovo ime nam je poznato jer je gotovo istovjetno imenu onoga dvorjanina na dvoru kralja Ahaba s kojim je poznati veliki prorok Ilija u kontaktu. Razlika u imenima je neznatna. Sukladno redovitom hebrejskom načinu, ime proroka Obadije uz prvotnu osnovicu koja dolazi od glagola Abad ima u drugom dijelu skraćenicu svetoga Božjega imena sastavljenu ovdje od svega dva slova i čitamo je kao ja za razliku od toga ahabov dvorjanin u izvorniku ima ime koje u drugome dijelu donosi onaj duži oblik skraćenice pa njegovo ime u hebrejskome glasi obad jahu dočim su u hrvatskom prijevodu oba imena poznata kao obadija zanimljivo je što značenje toga imena upozorava da je riječ o Božjem sluzi, o ljudima koji služe Bogu. S ovom knjigom dolazimo do četvrtoga u zbirci dvanaestorice malih proroka, a Obadija, premda ne spada u proroke koji su dio neke svagdanje biblijske kulture i općega znanja, ipak nam je prepoznatljiv i važan, pogledamo li kako Bog najavljuje sudbinu junaka, ratnika, koji će, eto baš kao dio Božjega suda, u ključnom trenutku doživjeti da ih užas spopada, kako govori zagrebački prijevod, odnosno, prema prijevodu nadbiskupa Šarića, da ih hvata očaj, oni očajavaju. U tome smijemo prepoznati starozavjetnu sliku u kojoj vojnik, ratnik doživljava ono što su stražari na Isusovu grobu doživjeli u trenucima Kristova uskrsnuća kada su bili kao mrtvi ili kako naš redoviti prijevod u Matejevu evanđelju donosi, oni obamriješe. Slika je to koju već prorok Obadija donosi. U prepoznavanju važnosti ovoga proroka još nam je bliže kada u sedmom redku prepoznajemo da se govori o zamci koju postavljaju sustolnici, odnosno prorok govori kako su saveznici i izdajnici. Upravo slika sustolnika koji postavlja zamku odmah nas na zapravo prvu temu koju gospodin na posljednjoj večeri započinje kada sa svojima slavi pashu i ponajprije ističe da će jedan od sustolnika biti njegov izdajnik. Već smo upozorili da završetak ove kratke knjige govori o uspostavi kraljevstva Božjega, pa nećemo pretjerati ako za proroka Obadiju kažemo da stoji u pozadini onoga što će biti glavna tema svega Isusova javnog djelovanja kako sinoptička evanđelja Matej, Marko i Luka složno ističu ono što gospodin navješta i svojim dijelima pokazuje, jest kraljevstvo Božje, ono je blizu, ono je među nama, a već obadija govori o uspostavi toga kraljevstva. Premda kratka, knjiga proroka Obadije pokazuje se kao autentično proroštvo. Već u uvodnom redku kao svojevrstan naslov saznajemo da se radi o jednome viđenju, i tako odmah shvaćamo. Kad udžbenik upozorava da proroka također možemo nazvati vidiocem, onda nam ova riječ koja služi kao naslov u hebrejskom e hazon izvrsno pomaže da shvatimo kako taj vidjelac prema biblijskom shvaćanju može biti čovjek koji od Boga prima viđenje i na taj način može proglasiti ono što mu je Bog objavio. U tom slučaju hebrejska će riječ biti Hoze, za razliku od onog ipak drugačijeg shvaćanja vidioca gdje se običnim glagolom vidjeti, gledati, u hebrejskome označava da je prorok onaj koji ima uvida i vidi kako stvari stoje, u hebrejskom kažemo roe. Da se radi o pravom proroštvu, pokazuje nam već uvodna takozvana glasnička formula. Riječ je o dobro poznatom uvodu kojim prorok daje do znanja da ono što govori jesu Božje riječi. Ovako govori gospodin. Budući da je taj način izražavanja ustaljen i da se često, redovito može naći, zovemo ga formulom. Osim toga, u ovoj ćemo knjizi dva puta pronaći onu drugu formulu, možemo je nazvati formulom riječi gospodnje, nama je najbliža iz redovitog bogoslužnog čitanja, jer se radi o onome što stoji na kraju biblijskog teksta i ističemo da je to riječ gospodnja. Tako to i prorok čini, može to učiniti na kraju, ali i postaviti svojevrsni umetak unutar teksta, da istakne kako je ovo izjava koju daje Bog, prorok je u službi Božje riječi. Nisu to njegove riječi, nego on prenosi ono što je Božji govor. Također ćemo u 18. redku naći nešto što, premda to prevoditelj može također donijeti kao običnu formulu riječi gospodnje, ipak nam je još važnije i draže jer izvornik donosi ovdje osobno svjedočanstvo koje je opis, živi opis, nije tek formula kojim prorok daje do znanja da je Bog govorio. U proročkim tekstovima posebnu vrijednost za shvaćanje njihove strukture, to jest prepoznavanje pojedinih dijelova teksta, veliku ulogu ima prepoznavanje komunikacijske strukture, to jest otkrivanje ko kome govori Budući da je ovdje od početka prepoznatljivo da je Bog onaj koji govori, pitamo se kome to gospodin govori i već u prvom retku izravno se naznačuje da je to Božji govor o Edomu ili za Edom. Ime Edom, drevnog kraljevstva koje poznajemo iz povijesti Božjega naroda već kod ulaska u obećanu zemlju, u ovoj će knjizi biti spomenuto i u prvom i u osmom retku početni redak ističe se time što pred nama stoji govor u prvom licu množine, mi, i iz samoga teksta shvaćamo da je riječ o svjetskim narodima koji progovaraju. S posebnim interesom prepoznajemo kako je ovo svjedočenje svjetskih naroda došao nam je glas od Boga. Glasnik je među nama zapravo je izravno preuzeto od proroka Jeremije iz 49. poglavlja u 14. retku gdje Jeremija osobno u prvom licu svjedoči da je on čuo vijest od Boga i da zna da je glasnik poslan. U Obadijinu slučaju Jeremija pojačava autoritet proroštva i ujedno pokazuje kako je Obadijina knjiga svojevrsni nastavak i nadopuna onoga što već u Jereminoj knjizi je upućeno Edomu. O narodima je kod obadije četiri puta riječ, narodi imaju ulogu već u prvom sudu koji Bog upravlja Edomu kada kaže da će ga učiniti najmanjim među njima, ali je puno važnije uočiti kako obadija donosi najavu dana gospodnjega koji dolazi za sve narode smijemo se pitati je li u tom svjedočenju naroda mi smo čuli vijest koja dolazi od Boga. Njihovo je osvjedočenje da je glasnik došao, je li sam prorok obadija taj glasnik o kojemu se evo govori već u uvodnome redku. Glasnik koji je došao među narode. Relativno je jednostavno prepoznati da sve od drugog pa do 15. redka imamo onaj najizravniji oblik komunikacije gdje Bog upravlja svoju riječ u izravnom dijalogu ja, ti. Šestnaesti redak donosi prijelaz u množinu. Bog se obraća cijeloj zajednici i govori vi, što ne predstavlja nikakvu potoškoću niti u hebrejskom, niti u hrvatskom jeziku. Ako znamo da se radi o edomu, možemo mu se obraćati kao cijelini, ali i kao živoj zajednici ljudi. Velika je razlika od onog završnog dijela gdje se na način opisa od 17. redka pa do 21. govori o sudbini Edoma i o sudbini Božjega naroda. Unutar Božjega govora upravljena Edomu, posebnu vrijednostima ima osmi reda gdje postaje jasno da je Edom zapravo Ezav, i nije to izjednačavanje koje bi tek ovdje nastalo, nego se tako definira Ezav već u knjizi Postanka, gdje se izravno opisuje život dvojice braće Jakova i Ezava. Valja napomenuti da u suvremenom tumačenju se postavlja pitanje nije li ovdje govor o Edomu povijesna refleksija na iskustvo Božjega naroda s Rimom i sa rimskim carstvom, ukupni dojam je ipak da je ovaj tekst stariji i da Rim još ne igra važnu ulogu. Kod obadije iznova saznajemo ono o čemu se već govori u 25. poglavlju knjige Postanka, kada se opisuje izgled Ezavov koji je poput zemlje crljenice i odatle i dolazi u hebrejskome ime Edom. Pitamo li se o kome je riječ i kome gospodin govori posebnu vrijednost ima i deveti redak u kojemu se ističe vokativ. Bog se obraća temanu. Teman kao ime prisutan je u biblijskim tekstovima, a već nam knjiga Postanka razjašnjava da se radi o Ezavovu unuku Temanu koji je jedan od edomskih knezova, pa je onda gotovo sinonim za samo ime Edom kada smo ustanovili da je Edom isto što i Ezav, onda s posebnim interesom promatramo gdje se i kako u knjizi obadijinoj spominje Ezav i ustanovljujemo kako će prorok Obadija punih sedam puta ponoviti to ime, što nam je važno jer sedam kao biblijska brojka upozorava s jedne strane na cjelovitost ovoga teksta, a s druge strane fenomen je u cijeloj hebrejskoj Bibliji, u cijelom starom zavetu, da se na ovako malom području, u ovako kratkom spisu, čak toliko puta što je doista izvanedno mnogo spominje ime ovoga čovjeka koji pripada među sporedne likove. Odmah prepoznajemo da se prorok Obadija vraća na drevni sukob koji koji Ezav ima sa svojim bratom Jakovom. I zaista, unutar njegove knjige odmah ćemo razlikovati s jedne strane sudbinu gore Ezavove, na koju se tekst vraća četiri puta, a s druge strane je gora gospodnja Sion, koja se imenom spominje tri puta u tekstu. Gora Ezavova, po Božjemu sudu, ostaje bez pameti, bez razuma, tako u osom redku. Ostaje bez ratnika, tako deveti redak. Sudbina Ezava, odnosno Edoma, jest da će Negebu pripasti u baštinu, izgubit će svoju samostalnost. Osionu pak Obadija ustanovljuje da je iz njega pio životni sok, životnu energiju mu je oduzimao Edom, ali da će to isto činiti i svi narodi, čitamo u 16. redku. Završetak je međutim takav da će Edom, odnosno Ezav, biti na sudu, dok će se na Sionu okupiti spasitelji koji su suci i donose presudu Ezavu. Zašto takav odriješit i oštar Božiji sud nad Edomom? već početak jasno pokazuje kako svjetski narodi čuju zov da trebaju ustati i krenuti u boj na Edom. Ono što se s Edomom zbiva prikazano je u razumljivim biblijskim slikama. U Edomu će se zbiti pljačka i berba iza koje neće ništa ostati. Edom će doživjeti pravi pretres, bit će istraženo sve što se u njemu nalazi, ostaće, kako već rekao smo, bez ratnika i prema Božjemu sudu Edom ostaje bez mudraca. Sud Boži je krajnji. Edom će biti iskorijenjen. Dva put se to ističe, bit će zaovijek odsječen, ostaće bez preživjelih. Prepoznamo li već u početku Božjega govora u trećemu retku koji je razlog takva oštroga suda, Odmah nam je jasno da ni u ovoj knjizi nije riječ o mržnji prema jednom povijesnom narodu, niti o njegovu istrebljenju, nego se radi o korijenitom opiranju oholosti, onoj oholosti koju Bog prepoznaje, koja je opisana u umišljenu Edomovu govoru, kada sam Edom razmišlja u svojim je visinama tko će me spustiti savio je svoje gnjezdo visoko i misli da je nedohvatljiv na njegovo pitanje tko će me spustiti, sam Bog daje odgovor ja. To je pozadina koja objašnjava ovaj prijeki sud nad Edomom. Nalik ostalim prorocima i obadija se vraća na temu sudnjega dana, dana gospodnjega koji vrijedi za sve narode, ali obadija posebno ističe kakva je sudbina Edomova u taj dan. Za Edom to je dan uzvrata prema Božjemu sudu upućenom Edomu. Tvoja dijela dolaze na tvoju glavu. Tako najavljuje Božji sud vraćajući se na osnovnu misao svetoga rata, rata gospodnjega u Bibliji gdje se zločincu vraća ono zlo koje je drugima činio. To je onaj dan koji se donekle po sadržaju razlikuje od dana nevolje, na koji se knjiga vraća čak deset puta od 11. do 14. redka i gdje očito poseban interes vrijedi za sudbinu Božjega naroda. S jedne strane je dan nevolje, a s druge strane je Edom koji u taj dan stoji po strani da bismo ispitali koliko je moguće odrediti koje povijesno vrijeme i koji događaj je ovdje u pitanju, možemo se poslužiti praktičnom, priručnom metodom tako da gledamo kako se evo, deset puta prorok vraća na taj dan i poći ćemo unatrag od 14. prema 11. redku i vidjeti ponajprije kako prorok dva puta ističe da je to dan tjeskobni. Zatim definira da je to dan nevolje naroda Božjega. Dva puta pridodaje da je to dan njegove nevolje. Ističe da je to dan Edomova brata. Dan je to njegove nesreće. Izravno se u 12. redku definira da je to dan propasti judejaca, pa nam nije teško zaključiti da se u ovoj knjizi zapravo i opet radi o povijesnom iskustvu Božjega naroda koji vrijedi kao doživljaj praktički općega potopa, a to je po svoj prilici pad Jeruzalema pod Babilonom 587. godine prije Krista. To nam ujedno pomaže da shvatimo o kojem vremenu i kojem iskustvu govori prorok Obadija i vjerojatno u kakvim okolnostima ta knjiga nastaje. Činjenica je da se u Bibliji na više mjesta ističe negativan postupak Edoma koji iskorištava napad vele sile Babilona i razorenje Jeruzalema kako bi sami eto krenuli u pljačku na svoje susjede i nisu stali u njihovu obranu. Sve nas to vraća na složno mišljenje u proučavanju Biblije kako se u životu Jakovjevu i posebno u odnosu Ezava i Jakova sažimlje povijesno iskustvo Božjega naroda u odnosu s okolnim narodima. U Obadinoj se knjizi napokon formalno ističe, možemo to nazvati, osam zapovjedi Božjih od 12. do 14. redka ističe se i uočljivo je kako ćemo u hebrejskom jeziku primijetiti ponavljanje toga ne u imperativu koji u hebrejskom glasi al za razliku od onoga lo koji vrijedi za obične izjave. Tako u 12. redku tri puta nalazimo zabranu. Ponajprije ne naslađuj se upravljeno Edomu, da ne gleda s radošću na nevolju koju njegov brat Jakov, to jest Boži narod, trpi pod sveopćim napadom i uništenjem od strane babilonske velesile. Ne likuj, druga je zabrana, ne raduj se nevolji i napokon ne širi usta u smislu klicanja, pjesme, veselja zbog nesreće susjeda, brata. U 13. redku opet tri puta isto tako ne, ali sada već konkretno ne provaljuj. Upozorenje je to na čini se povijesnu istinu gdje su evo u smislu ratnog profiterstva susjedi iskoristili trenutak sveopćega napada da i sami provale u sveti grad. Ponavlja se zatim zabrana ne naslađuj se. To jest, ne gledaj, ne gledaj s radošću na nevolju svoga susjeda i dodaje se još jednom, ne poseži, nemoj iskorištavati nevolju i trenutak da ukradeš ono što nije tvoje. 14. redak zaključuje sa dvostrukim ne, vrlo životnim, povijesnim i konkretnim, ne ubijaj bjegunce, dakle oni koji su uspjeli pobjeći pred Babilonskom velesilom, nemoj im sada ti oduzimati život. To je Božja zabrana upravljena Edomu. I isto tako, na istome tragu, ne izručuj preživjele. Oni koji su uspjeli preživjeti od babilonskog napada, nemoj ih sada ti izručivati neprijatelju da budu zarobljeni. Knjiga proroka Obadije, premda posve kratak spis, koji završava najavom da se uspostavlja kraljevstvo Božije, vidimo da već od početka kao glavnu temu ima božji sud edomu edomu koji je ezav te se ovdje u slici drevne napetosti između jakova i ezava govori o povijesnom iskustvu božjega naroda najvjerojatnije u vrijeme babilonskoga osvajanja neka kao skromni prilog ovog našeg istraživanja vrijedi posebno uočavanje da se u knjizi čak sedam puta pojavljuje ime Ezav i naše pitanje je li onaj glasnik koji je poslan narodima zapravo definicija obadine uloge.